Pandemija ne bi trebala biti razlog da se ne čine dobra djela. Slažu se s time i članice zajednice žena Katarina Zrinski, koje su usprkos svemu odlučile pomoći korisnicima Brodske pučke kuhinje. Nadam se da ćemo barem evo ovim malim darom koji smo pripremili za korisnike pučke kuhinje i za jedan osmijeh od tih ljudi evo izazvati. I izazvale su, i to ne samo jedan. Na pitanje koliko im znači ovaj znak pažnje, oni koji su ga primili odgovorili su ovako. Pa puno mi znači za ovaj Božić. Za one kojima je to najpotrebnije, pripremile su sljedeće. Poklon paket se sastoji od upravo onih proizvoda koje smatramo da su za ovo vrijeme najpotrebitiji. To su med, zaštitne maske, kolači, čaj i naravno voće. U akciju se uključila i Županijska obrtnička komora, točnije njeni članovi. Ove godine smo se znači odlučili da ćemo to uz ovu jednu malu aktivnost i sa obrtnicima koji proizvode kolače, znači da sudjelujemo u ovoj humanitarnoj akciji gdje ćemo, znači u te pakete smo stavili kolače od naših obrtnika, tako da najranjivija skupina, zapravo ljudi koji su u potrebi, da imaju i kolače za ovaj blagdan. Lijepa gesta još je ljepša kada se u obzir uzme da zbog epidemije niti obrtnici nisu u dobrom položaju. Mi uvijek nastojimo, koliko god nam je teško, ipak znamo vrlo dobro da su obrtnici jedna najžilavija struktura ovoga društva gdje izdržavaju sve nedaće ovoga vremena, ali evo, borimo se i nastojimo ostati u duhu pozitivni, a u testiranju negativni. I to kažu, žele i svima ostalima. Smatram da svi zajedno trebamo činiti posebice za vrijeme Božića i blagdana ova dobra djela, jer to je u biti smisao Božića.